Dobar dan dragi gledatelji, dobrodošli još jedan od video zapisa kako napraviti web stranicu. Danas ću vam pokazati znači kako staviti, točnije kako urediti ovaj meni. Vidimo stavljeno je druga stranica, prva stranica pa ovaj sample page. Evo ja ću vam pokazati kako da to uredite po vašoj volji. Idemo na naš dashboard, znači idemo na appearance menus. Evo tu moramo dodati naš novi meni. Ja ću, evo dodati ću ime menija, nije bitno, neće se nigdje prikazivati, možete ga nazvati kako hoćete. Create. I znači sad tu imamo page, odaberemo stranice koje želimo dodati. Add. I sad mi tu njih možemo premještati, prva, druga stranica. Kao što vidite možemo ovo i podvlačiti, znači da sample page bude pod drugom stranicom. Znači evo pogledajmo kako to izgleda. Evo kažete, kao što vidite ne izgleda, je ostalo isto kao staro jer tu nismo odabrali znači taj željeni meni. Tu moramo odabrati da željeni meni nam bude novi meni. Save. Evo sad ćemo refresh. Kao što vidite poredano je sad kako želimo, prva stranica, druga stranica, sample page. Evo sad ćemo ovaj sample page ubaciti pod drugu stranicu. Save. Refresh. Kao što vidite imamo samo prva stranica, druga stranica i sample page. Ako želite dodati neki link kao, evo na primjer link do Facebooka, evo stisnemo tu jednostavno Facebook, evo tu ćemo staviti www.face.com, add menu. Evo kao što vidimo to smo sad dodali u menu, stisnemo na save. Evo kad refreshamo vidimo znači prva stranica, druga stranica, Facebook. Evo prebacio nas je na Facebook. Sad da bi namjestili to da kad stisnemo na Facebook da nam Facebook otvori u novom tabu. Znači pogledajte kako ćemo to sada napraviti. Idemo na ovaj skin options. Idemo na, znači tu ćemo označite sve ove. Evo idemo sad na custom i samo stisnemo znači open link in new window tab. Save. Refresh. Evo kao što vidimo Facebook otvara se u novoj tablici. Evo sada pogledajte moj sljedeći video zapis kako ubaciti post na stranicu. Znači kako napraviti popis na stranici da izgleda kao na mojoj web stranici. Znači da izgleda kao na mojoj stranici. Evo ovo je jedna stranica koju trenutno radim. Kao što vidite ovo je moja stranica na kojoj su poredani postovi. Sad vidite kad kliknete na jedan vam prebaci na taj post. Evo kako dobiti to, pogledajte na mom video zapisu kako ubaciti post na stranicu. Hvala što ste gledali ovaj video zapis, doviđenja.